Regija Konja, po površini najveća provincija u Republici Turskoj sa razvijenom uglavnom izvozno orijentiranom industrijom, zastupljena je zahvaljujući i lobiranju predstavnika vlasti u Bosni i Hercegovini na ovogodišnjem sajmu u Tešnju sa više recentnih kompanija od građevinskog do energetskog sektora. Očekujem, obzirom na veliki broj privrednika koji su došli, vrlo konstruktivne razgovore, jako su zainteresirani za pojedine sektore. Zajedničke povijesne, kulturološke i tradicijske poveznice su evidentne i često naglašavane, ali je činjenica da i do sada nije pratila i snažnija privredna i ekonomska saradnja Bosne i Hercegovine i Turske. Az önce söylediğim gibi Konya'mızdan Došli smo sa velikim brojem privrednika. Razgovarano je o građevinskim, energetskim, ali i projektima u oblasti edukacije i obrazovanja. Uvjereni smo da ćemo imati dobre i konkretne rezultate. Konya çok önemli bir sanayi şehri. Konja je razvijena regija sa proizvodnjom poljoprivrednih mašina, namještaja rezervnih dijelova za automobile. Mnogo toga je podudarno sa industrijom u Bosni i Hercegovini i trenutno se vode razgovori o saradnji. Rezultat će sigurno biti pozitivni, već imamo uspostavljene neke pozitivne poslovne susrete i imamo već dogovorene susrete u Turskoj sa regijom Konja. Brojni privredni razgovori održani ovih dana u Tešnju dijelom bi, kažu naši sagovornici, mogli prerasti u konkretne sporazume o saradnji već tokom dogovorene posjete naših privrednika kolegama u Konji.